Dragi slušatelji, dobar vam dan. U sklopu manifestacije Dani sjećanja 2019. u Čapljini, Akademija Čapljina večeras organizira prvu samostalnu izložbu slika pod nazivom Moja priča, mlade slikarice Jane Bulum. Izložba će se održati u galeriji Tau večeras s početkom u 18 sati. Tim povodom naša današnja gošća u kulturnom vodiču je upravo autorica navedene izložbe, slikarica Jana Bulum. Gospođica Bulum, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli na Običan radio. Dobar dan, hvala vam na vašem pozivu. Evo, ja bih da se prvo predstavim. Ja sam Jana Bulum, drugi sam razred srednje škole u Čapljini, idem u opću gimnaziju i imam 16 godina. Evo, kako se kod vas rodila ljubav prema slikarstvu i otkad ste počeli slikati? Pa, ja slikam od svojih mladih dana. Još kod sam bila 4. razred osnovne škole. Svoj prvi korak sam učinila kada sam bila 6. razred osnovne škole. Nakon te pobjede na Lipanjskim zorama u Višćima ja sam uvidjela svoj talent za crtanje. Ali to sam ostavila kao nekakav hobi jer ipak nije škola bila na prvom mjestu. A kakvi motivi vladaju na vašim slikama? Pa to su uglavnom motivi prirode, životinja, ima malo čak i apstrakcije. A koliko do sada ukupno imate umjetničkih radova? Pa uglavnom 24 slike. A kakvi su vaši planovi u budućnosti što se tiče slikanja? Evo, radite li na nečemu trenutačno? Pa za sada, kako će gimnazija i škola i obaveze imam velike, tako da za sada je ovo samo hobi. A što se tiče budućnosti, baš i ne nekih, za sada. Da. A evo za kraj možete pozvati sve naše slušatelje koji se nađu u blizini Čapljine da večeras dođu i pogledaju vašu izložbu i evo možete im nešto poručiti. Pa eto, moja izložba će biti danas u 18 sati. Bila bih mnogo zahvala oni koji imaju vremena i volje i želje da dođu da vide moju izložbu. Eto, to je to. Hvala. Gospođice Bulum, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama. Dragi slušatelji, naša današnja gošća bila je gospođica Jana Bulum, mlada slikarica iz Čapljine, koja će večeras u galeriji Tau s početkom u 18 sati upriličiti svoju izložbu slika pod nazivom Moja priča. U nastavku slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.